Da se vršnjaci najbolje razumiju pokazuje solidarnost Omladinskog savjeta Bijeljina, čiji su predstavnici danas u Udruženju Drugačiji svijet donirali 5780 konvertibilnih maraka u svrhu nastavka renoviranja prostorija na Bogdanoviće placu namijenjenih za dnevni smještaj djece oboljele od autizma. Istovremeno ove dvije organizacije potpisale su sporazum o saradnji kojim su se omladinci obavezali da će obezbijediti volontere u ovom udruženju te u kontinuitetu promovisati njihove aktivnosti. Mislim da je pomoć od 5780 maraka koje će Omladinski savjet uplatiti na račun ovog udruženja dovoljno da im pomogne da što prije završe jedan dio stvari koje su namijenili. Također smo potpisali memorandum, to je sporazum o saradnji u kojem ćemo Omladinski savjet da pruža usluge volontera koji će isključivo pomagati malo udruženju djece sa autizmom, kako bi im olakšali sam rad. Također će Omladinski savjet imati infotačku za ovo udruženje, kako bi što više ljudi i mladih i starijih informisali o ovom problemu djece sa autizmom. Nama je jako drago, jako smo zahvalni što su prepoznali problematiku ovu i što su nam izašli u susret i ova će nam pomoći tekako dobro doći da nastavimo sa svojim daljim radovima. Prema projektu da bi prostorije na Bogdanoviće placu poprimile izgled svakodnevnog doma za djecu oboljelu od autizma, neophodno je prikupiti još oko 25.000 maraka. Sa velikim nestrpljenjem to čekaju roditelji ove djece, među kojima i Ika Stevanović, majka 30-godišnjeg mladića oboljelog od autizma. Zahvalam se omladinskoj organizaciji koji su pomogli, koji su donirali to koliko su mogli, mislim dovoljno od njih, pa i drugi nek se ugledaju na njih. Ovo je ipak dosta urađeno kako je bilo, u kakvoj situaciji, ovo bilo je jako u lošoj situaciji. I molim sve dobre ljude koji hoće i koji žele, koji razumiju da postoje problemi, da su to veliki problemi, da se ovo što prije završi, da što prije djeca krenu sa radom. Podsjećamo vas i na to da je do kraja mjeseca aktivan humanitarni broj 1412, čijim pozivom možete i vi donirati jednu konvertibilnu marku kako bi pomogli rad udruženja Drugačiji svijet, ali i adaptaciju prostorija koje je udruženje dobilo na korištenje.